Tu je vrlo interesantno, čuli ste kako je rekao naš prodekan da naš fakultet ima veliki broj projekata, veliki broj projekata u zdravstvu i spomenuo je dva robota, Romu i Neru, koji pomažu doktorima KBC Dubrava u operacijama. Dakle, nešto izuzetno snažno i jako. A svi njih međusobno povezuje industrijsko inženjerstvo koje se mi bavimo. Pa evo, recimo, ovo je jedna informacija kako je se ovako jedan sustav uz pomoć industrijsko inženjerstva može postaviti. A znači, to je uopće začita priča kada želimo povezati sve grane koje su važne kada je u pitanju zdravlja čovjeka, imamo da dobijamo ovako reći. Elton Mayo, čuli ste za tu kliniku, je nekako otprilike isto ovako započeo. Oni su došli, to su industrijski inženjeri, došli su u jednu porodicu, radili su takozvani hot-on projekt, htjeli su vidjeti kako uvjeti rada u toj tvornici utječu na produktivnost ljudi. I prvo su, taj projekt je dosta teško išao, jer su mislili da su totalno falili, jer kako god su povećali uvjete, snižavali, to nije utjecalo na produktivnost. Tek jedino kada su počeli ljude međusobno stavljati u timove, onda su vidjeli da u bilo kakvom uvjetu, kada su međusobno povezali, daje dobre rezultate i produktivnost je veća. I iz priče industrijskog inženjerstva jednog projekta nastala je danas jedna od najpoznatijih klinika Elton Mayo, koja je u medicini stvarno jedna od vodećih i koja je primijenila upravo ove priče Lina digitalizacije u svom